Abia body survey. Znači onda nakon potresa ste bili u školi tamo, tako ovaj? Nakon Petrinje smo bili u Nebojanu. U jednoj drvenoj kući, ali smo iz te drvene kuće izašli van zato što nije bilo za stanovanje. Pa su nas vatrogasci iz Nebojana prebacili za Sisak. I tad sam ja zvala 112 i policija je rekla da pod hitno s malom bebom moramo otići u 22. lipanj ili Braća Ribar školu. Mi smo otišli u 22. lipanj i od tad smo bili tamo jer je sve obrušano, znači morali smo slikati. Imam ja na mobitelu kako nam je stanje ostalo od kuće.